Poštovane gledalce, želim vam dobar dan. Gledajte emisiju Rezime. Gost gospodin Azem Vlasi, advokat i bivši političar. Gospodine Vlasi, dobro večer i dobar dan i dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Vlasi, ko su prema vašem mišljenju političari i čije su politike na Zapadnom Balkanu u službi Vladimira Putina? Pa svi oni koji ne osuđuju jasno agresiju Rusije protiv Ukrajine i oni koji se ne pridružuju sankcijama i drugim mjerama koje Evropska unija i Amerika, dakle zapadne zemlje, preduzimaju sankcije protiv Rusije zbog agresije na Ukrajinu. Koliko se moglo vidjeti, sve države u našoj regiji, dakle i svi lideri, pridružili su se sankcijama i svim mjerama koje zemlje zapadne demokratije preduzimaju u podršci Ukrajini i u osudi ruske agresije, osim u srpskom entitetu gdje čas ovako, čas onako i dalje Vučić nastoji da sjedi na dvije stolice. U Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija ono pridružili se osudi agresije na Ukrajinu, ovamo izbjegava da se pridruži sankcijama, iako Rusija ne bi imala Bog zna kakve štete od sankcija iz Srbije, i oni koji u Beogradu i u nekim u Banja Luci organiziraju manifestacije podrške Rusiji, Putinu, dakle podržavaju agresiju protiv Ukrajine, a vlast Srbije to prešutkuje kao pravo ljudi. Dakle, tu je vrlo jasna situacija. Vrlo je zanimljiva situacija sa Hrvatskom. Koji je u osudi agresije na Ukrajinu i gotovo nije. Gospodine Vlasi, vrlo je zanimljivo za Hrvatsku. Hrvatska je, naravno, osudila je agresiju, uvela je sankcije Rusiji, međutim, Andrej Prejković, hrvatski premijer, za predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića kaže da je moskovski portparol sa Pantovčaka. Je li moguće da je Zoran Milanović ruski čovjek? Zoran Milanović se čudno ponaša. Njegova retorika je u suprotnosti sa onim što je politika vlade Hrvatske, a Hrvatska, dakle i vlada Hrvatske, se u cijelosti pridružila i osudi i mjerama koje je Evropska unija i SAD preduzele protiv Rusije. Njega jednostavno ne možete razumjeti za koga navija, šta zapravo hoće. Sad prijeti da će iskoristiti svoje pravo da stavi veto na članstvo Finske i Švedske u NATO dok se izborni zakon u Bosni ne promijeni. To nema nikakve veze sa izbornim zakonom u Bosni, ali to su hrvatska posla. Ja mislim da je vlada Hrvatske na pravoj strani, ona štiti interese Hrvatske, a Milanović je poprilično nejasan, samo hvala Bogu što nema veliku vlast, nego uglavnom ima protokolarnu funkciju kao predsjednik i slobodu da može da priča šta hoće. Malo prije ste spomenuli Aleksandra Vučića i Srbiju. Zašto je Srbija jedina zemlja u Evropi koja nije uvela sankcije Rusiji? Pa zato što je preuzela velike obaveze prema Rusiji, zato što Vučić dugo vremena radi na tome da dokazuje čvrsto prijateljstvo i vezanost za Rusiju mnogo više nego za Evropsku uniju, i to vidite po nedavnim rezultatima izbora u Srbiji. ankete pokazuju da tek oko 35% Srba su za članstvo u Evropskoj uniji, to znači tačno toliko koliko nisu dali glasove Vučiću, to znači oni čije je glasove za predsjednika dobio su protiv članstva u Evropskoj uniji, a onda Vučić folira kako hoće da dokaže Zapadu, eto Srbija je protiv članstva u Evropskoj uniji, ali on će nastaviti upornu borbu da ubijedi srpsko javno mnjenje za članstvo u Evropskoj uniji. U tome je ta protivrečna njegova politika, ne bi li i dalje zadržao naklonost Evropske unije da dobije fondove. Ipak Evropska unija insistira na tome da Vučić uvede sankcije Rusiji. Ukoliko to uradi Aleksandar Vučić, da li to znači kraj njegove vladavine u Srbiji? Ne znam, on vrlo vešto manipuliše sa javnošću srpskom. Donedavno svi portali i mediji pod njegovom kontrolom su bile vrlo naklonjene ruskoj agresiji protiv Ukrajine i onda kad je Putin izneo i to ni manje ni više nego u razgovoru sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija činjenicu da je Kosovo nezavisna država i da je to potvrdio Međunarodni sud pravde. Naravno, Putin sa stajališta svojih interesa da bi povukao znak jednakosti između Luhanska, Krima i one koje pretenduje i priznao kao nezavisne države Donetska, Luhanska i Krima, mada to nema nikakve sličnosti, onda u Srbiji su začutali ovi mediji naklonjeni pod kontrolom vlasti i Vučić je rekao kako je eto dobio nož u leđa od Rusije jer faktički priznaje Kosovo, a Putin je želio da stavi do znanja da se Srbija ne može više ponašati tako kao da širi laži pred svojom javnošću da Rusija podržava pretenzije Srbije nad Kosovom. To je jedan znak da Vučić hoće da ipak ostane blizak Evropskoj uniji, ali koliko god može da odugovlači, da ne uvede sankcije, da ne bi preterano ljutio Putin. Vidite li vi odlučnost Evropske unije, Sjedinjenih Američkih država na Zapadnom Balkanu da se obračunaju sa svim onim političarima i političkim opcijama koje su u službi Vladimira Putina i Ruske federacije? Evropska unija, dakle Evropa i Sjedinjene Američke države moraju posebno u ovoj situaciji vezano za situacijom u Ukrajini i u vezi sa Ukrajinom, da učvrste svoje prisustvo u ovoj regiji, jer Rusija stalno nastoji da zadrži Srbiju kao svoju uporišnu tačku u regiju, da bude NATO-u podnos, zapadnoj Evropi i Americi podnos, ne da bi nešto tu koristila i doprinela stabilizaciji prilika, nego obrnuto. Prema tome, Amerika i Evropa moraju da pojačaju svoje prisustvo u regiji, u očuvanju državnosti Kosova, u očuvanju Crne Gore od pretenzija i Srbije i Rusije i posebno u očuvanju Bosne i Hercegovine. Ako se to ne desi, kakve su posljedice? Ili kakve mogu biti posljedice? Srećom sad je Putin zaglavio u Ukrajini, nije mu sasvim jasno kako će to okončati, jer je on mislio da će brzo to završiti i onda osokoliti svoje ove podanike na Balkanu, Vučića, Dodika i tako. Međutim, kako je Rusija zaglavila tamo i reducirala svoje ciljeve samo prema istočnim i južnim dijelovima Ukrajine, mada ni to neće moći postići, onda nema ni vremena, ni mogućnosti, niti šanse kao ranije Rusija da utiče na prilike u našoj regiji, utoliko pre što su sve ove države u regiji, osim Srbije koja još hoće nekako na dvije stolice, stale uz politiku i stavove Evropske unije i Amerike po pitanju ruske agresije na Ukrajinu, tako da su šanse za te apetite, za prisustvo Rusije u regiji i za ohrabrenje ciljeva kojima teži Srbija zajedno sa ovim svojim predstavnikom u Banja Luci su umanjene i neka neposredna opasnost za regiju sada ne postoji. Ali treba raditi na tome da se više nikad ne povrati. Evropa neminovno se vraća u eru hladnog rata, ali više neće biti ona čelična zavesa posred Evrope od Baltika do preko Berlina i ovamo, nego će biti na granicama Rusije, a na ovoj strani cijela Evropa, NATO i Zapadna alijansa. Putin je kao izgovor za intervenciju u Ukrajinu uzeo to kao hoće ona da bude u članstvu NATO-a, mada nije ni bila još dala aplikaciju, a evo dobija dve nove članice NATO-a, Finsku i Švedsku, jer one, iako tradicionalno neutralne zemlje, ali više niko Rusiji ne veruje, svi hoće da budu što dalje i što sigurnije od nje, a ona će u svojim problemima dalje da svakako vegetira, ali nikako da bude uspješna. Kad govorimo o Bosni i Hercegovini, malo prije ste spomenuli Banja Luku, kako vidite politiku gospodina Milorada Dodika, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, i da li njegova politika koju on vodi ovisi od sudbine Vladimira Putina? Prvo, Milorad Dodik ne vodi nikakvu politiku, on je čisti jedan eksponent Beograda i Moskve. On je beznačajna figura u globalnoj politici. Ne smije niko zaboraviti da je Bosna i Hercegovina, Bosna, jedna istorijska i politička činjenica kroz vjekove, iako dugi niz godina i vjekova pod otomanskom vlašću, pa pod Austro-Ugarskom, pa u okviru Kraljevine Jugoslavije, pa kao federalna jedinica u SFRJ, ali uvijek Bosna je bila Bosna takva, sa tri naroda, tri religije, tri kulture, ali sa teritorijom koji je imala tada, ima i sada. Ovi će proći, ovi koji tada sve rade na tome da Bosne ne bude, a rade tako što bojkotiraju funkcionisanje njene institucija i tako. Vrijeme prolazi, oni će biti zaboravljeni, Bosna će opstati, ali specifičnost Bosne je takva da mora nju da štiti na dobrobit sva tri naroda, svih njenih građana, na dobrobit nje kao države, da tu stalno bude prisutna Evropa i Sjedinjene Američke Države. To je tako, ali to je prije svega na dobrobit svih građana Bosne i Hercegovine i države Bosne i Hercegovine, a na ničiju štetu. Ako se pusti ovim sitnim igračima, eksponentima tuđih politika da rasture Bosnu i Hercegovinu, tu će biti novih problema, novih tragedija, ali ne samo u Bosni, nego će to biti neminovno u regionu, a posljedice će osjetiti i sama Evropa. Ipak svjedoci ste da u Bosni i Hercegovini ta politička hronična kriza traje već godinama, desetljećima. Blokade države, prijetnje secesijom, teritorijalnim preustrojem jedinica, nema novaca za izbore i tako dalje. Šta je rješenje, gospodine Vlasi? Rješenje mislim da je u tome da veći pritisak prema ovim akterima koji blokiraju funkcionisanje institucija bude većeg pritiska upravo od Evropske unije i SAD i oni se jednostavno moraju zaustaviti u takvoj harangi protiv Bosne i Hercegovine, a bogami građani da izvuku pouke građani Bosne i Hercegovine sviju nacionalnosti, da vide kome će dati glasove na sljedećim izborima. Naravno da će uvek biti ono da iz sva tri etnička korpusa postave se ljudi koji štite interese svog naroda, ali pre svega ljudi izabrani u strukturi vlasti u Bosni i Hercegovini moraju da imaju u vidu da interes njihovih naroda nije u sukobu sa drugim narodom koji žive u Bosni, nego u saradnji i uvijek nalaženju zajedničkih interesa. Prema tome ja ne vidim momentalno da ima neka politička snaga u samoj Bosni i Hercegovini koja će nju osloboditi od tih blokada i tih marifetluka. Pa ko onda može? Ko može osloboditi blokada? Pritisaka sa zapada. Je li to znači, gospodine Vlasi, da Bosna i Hercegovina bez žešćeg upetanja međunarodnih medijatora ne može izaći iz ovih blokada i problema? Tačno, to znači. Da budem korektan do kraja, pitao sam za Milorada Dodika kakvu politiku vodi i šta mislite o politici koju vodi predsjednik HDZ-a Dragan Čović? Milorad Dodik ima vrlo jasan stav. Ili će u Bosni sve biti kako on kaže, ili onda to nije Bosna prihvatljiva za njega, znači treba da nestane. A Dragan Čović? Uglavnom postavlja zahtjeve takve koji su neprihvatljivi, koji vode nestanku Bosne. E sad, našao je svog pajtaša i u hrvatskom korpusu koji tu stoji, trlja ruke i priželjkuje da Milorad Dodik bude glavni rasturač Bosne i Hercegovine, da bi onda rekli, eto, Bosna ili je država od tri naroda, ne može samo od dva naroda, pa eto, ako ne može opstati, onda bi tamo one krševe u Zapadnom Mostaru da zaokruže, da pripoje Hrvatskoj, mada mora se reći koliko god ima problema sa strane hrvatske politike prema Bosni i Hercegovini, ipak je Hrvatska kao članica Evropske unije, kao članica NATO alijanse na pozicijama da se sačuva celovitost Bosne i Hercegovine, a to, brate, oko izbornog zakona ja ne mogu da razumijem. Onome što priča Milanović ispada da u organima entiteta federacije, u organima Bosne i Hercegovine Hrvati imaju svoj broj mjesta, pa ispada da niko od njih nije dobio glasove Hrvata, već glasove Bošnjaka, to mi nije jasno. Kako im je do člana predsjedništva gdje treba jedan Srbin, jedan Bošnjak, jedan Hrvata, ne kaže se, kako ja znam, ni u Dejtonskom sporazumu, ni u Ustavu, da su to predstavnici Srba, Hrvata i muslimana, onda dajte da se prihvati to da se kaže predsjedništvo BiH sačinjavaju tri člana, jedan Bošnjak, jedan Srbin i Dragan Čović i rešeno pitanje. Kad govorimo o političkoj situaciji, da budemo korektni do kraja, kako vidite politiku koju vode bošnjački političari u Bosni i Hercegovini i naravno prije svega predsjednik SDA gospodin Bakir Izetbegović. Kako se on u svemu ovome snalazi? Ja mislim da treba bošnjački korpus SDA ili to, treba da izbjegne tu zamku da se sada postavlja kao zaštitnik interesa Bošnjaka, jer time pojačava poziciju Dodika i Čovića koji se postavljaju kao neprikosnoveni zaštitnici interesa Srba, odnosno Hrvata, i ne daj Bože šta bi bilo Srbima ili Hrvatima bez njih na ovoj, hajde da kažem, trećoj strani. Mora treća strana, uslovno kažem, da budu građani Bosne i Hercegovine, da kako Bošnjaci kojima je najviše stalo do Bosne i Hercegovine, jer Bošnjaci nemaju rezervnu domovinu za razliku od ova dva naroda, te u saradnji sa mnogim Srbima i Hrvatima koji također Bosnu i Hercegovinu drže svojom domovinom, da više zbijaju svoje redove u odbrani interesa Bosne i Hercegovine, a time interesa sva tri naroda, a ne dopustiti da se ova dvojica nametnu kao plemenske poglavice, a da ispadne da interese Bošnjaka i mnogih drugih građana Bosne i Hercegovine štiti samo SDA. Kad govorimo o Kosovu, zašto Srbija još uvijek nije priznala Kosovo? Srbija živi u starim mitskim snovima o Kosovu. U Srbiji dobro znaju da je Kosovo definitivno i nepovratno nezavisna država i posljednja prilika u kojoj je funkcionisala neka veza između Kosova i Srbije, to je bilo po ustavu 1974. godine, kad je Kosovo faktički bila federalna jedinica, ali i u nekim labavim vezama sa Srbijom. Kad se Milošević i njegova politika na talasima velikosrpskog nacionalizma drznula da silom pogazi taj status Kosova 89. 90. godine i nametnula režim prave okupacije i terorisala Albance sve do 1999. godine, prvo sa nestankom takve Jugoslavije u kojoj je i Kosovo imalo federalnu jedinicu, nestala je svaka mogućnost da se Jugoslavija razjedini, da svako svojim putem, a da samo Kosovo ostane sa Srbijom, to jednostavno nije bilo moguće. Režim okupacije je trajao do 1999. godine, onda je i uz pomoć sa strane i intervencijom NATO-a, koja je bila humanitarna akcija, da protera sa Kosova srpske policijske i vojne snage koje su terorisale Albance, definitivno slobodno od Srbije. Kosovo je uz menadžerstvo Saveta bezbednosti preko specijalnog izaslanika Marttija Ahtisarija dizajnirala svoj status kao nezavisne države, ima svoj ustav, funkcioniše kao normalna država, naravno sa svim unutrašnjim problemima koji ima svaka druga država, posebno ove naše u regiji. E sad bi Srbija, makar nikad nije ni ponudila neko drugo rešenje, hajde da vrati onu autonomiju koju je Milošević silom pogazio. Ne. Tako kako je Milošević silom ugurao Kosovo u Srbiju, kažu u Srbiji Kosovo je južna srpska pokrajina, drže u ustavu, svom ustavu Kosovo tako kako je Milošević to stavio, a da nema nikakvog segmenta vlasti na Srbije na Kosovu već 23 godine i drugo im nije ostalo nego da rade nešto protiv Kosova ako možda na međunarodnom planu, lažu svoju javnost da su opozvana neka priznanja. Šta im je cilj? Šta je cilj Srbije sa takvom politikom? Cilj Srbije, jedini cilj je ako može što više da naškodi Kosovu kao državi, eto ono iz inata, nešto će promeniti drugo, nešto tu. I sad im je i sam Putin rekao sa stajališta svojih pretenzija prema onim istočnim delovima Ukrajine, ali im očitao bukvicu, evo kaže Međunarodni sud pravde je potvrdio da je Kosovo nezavisna i suverena država, kad se ljute smrtoga i na Putina. Dakle, faktički... Je li to znači, gospodine Vlasi, je li to znači da je Vladimir Putin priznao nezavisnu državu Kosovo? Vladimir Putin formalno nije, ali faktički znači da je priznao, jer sam kaže, poziva se na odluku, na mišljenje Međunarodnog suda pravde, da je proglašenje nezavisnosti Kosova nesporno sa stajališta međunarodnog prava i sa stajališta rezolucije 1244. E sad, drugo je što Putin hoće zapadnim silama da kaže, evo, da ne bude to presedan, priznajte vi to za Krim i za ove dvije što hoće da anektira Rusije, kao da ih prizna kao nezavisne, a poslije će izmanipulisati referendum kao sa Krimom pa da se pripoje Rusiji. Ali je Putin direktno stavio do znanja Srbiji da je on spreman, još sutra bi priznao Kosovo, Rusija bi priznala Kosovo, ako bi dobila signale sa zapada da će se razmotriti pitanje eventualnog priznanja Krima, Donjecka i Luhanska kao samostalne država, koje bi poslije, sad tu je razlika sa Kosovom, koje bi se poslije kao svojom voljom pripojile Rusiji. Prema tome, ne drži Putin ni do Srbije, ni do Kosova. U Srbiji se hvale tim, ali od toga ne može. Kad govorimo o Kosovu, kako vidite politiku, kako državu vode Vjosa Osmani i Albin Kurti, predsjednik Kosova i premijer? Naravno, vreme prolazi, na izborima dolaze nove snage, mlađi ljudi, puni energije i volje da država bude što bolja. Znate, 14 godina u vijeku trajanja jedne države je malo. Oni rade koliko znaju i imaju. Fakat je da im nedostaje iskustvo u vlasti, znači u menadžiranju države, ali mogu vam reći danas Kosovo funkcioniše kao normalna demokratska država, jer je sazdana po kriterijima demokratskih zemalja. Mnogo je doprinela privremena administracija Ujedinjenih nacija od 1999. do 2008. godine, kad je uspostavljena ta infrastruktura vlasti, funkcionisanja države. Sad je to jedna zaokružena infrastruktura, ustavno-pravna infrastruktura sa jasnim nadležnostima i sudske i izvršne i zakonodavne vlasti. I mogu da vam kažem, u tom pogledu Kosovo može ponosom da kaže da funkcioniše više kao demokratska država nego li Srbija, gde se za sve pita jedan čovjek. E to što se pita jedan čovjek, neka mi nemamo ništa protiv, samo da on dostigne i onu fazu da će reći da Kosovo je država, nema tu Srbija šta da traži, inače nema šta da traži. I ovi razgovori u Briselu koji su mnogo oduženi treba da završe jednim finalnim sporazumom, gdje i Amerikanci i Evropejci kažu finalni sporazum o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije podrazumeva međusobno priznanje. Nesporno je da je Kosovo država u skladu sa međunarodnim pravom i rezolucijom 1244 i razgovori se ne vode o rešavanju problema Kosova, kako kažu u Srbiji, nego o normalizaciji odnosa. Koliko će to potrajati ne zavisi od kosovske strane, zavisi od zapadnih zemalja, ali Srbiji je jasno i vlasti u Srbiji da je Kosovo nezavisna država i od interesa i za nju, i za međusobne odnose, i za ono Srba, malo što žive na Kosovu, bilo bi u interesu da se ti odnosi normaliziraju. Gospodine Vlasi, naravno, vi ćete shvatiti, želim ipak završiti ovu emisiju sa pričom o nezavisnoj Bosni i Hercegovini kao državi, jel? Spomenuli smo Srbiju i Hrvatsku. Da li bi stanje u Bosni i Hercegovini političko bilo sa manje tenzija i brže rješavani problemi da nema uplitanja Hrvatske i Srbije? I ovo je moje posljednje pitanje u ovom razgovoru. Jeste, stanje bi bilo bolje da se ostavi na volju tamo predstavnicima naroda i građana da se dogovore i manje bi bilo problema kad bi bilo manje uplitanja sa strane, ali opet naglašavam, u tome treba važnu ulogu da imaju Evropa i Amerika. Prvo u tome da spriječe miješanje sa strane, a drugo, Boga mi, potrebna je izvesna dogradnja Dejtonskog sporazuma koji je u osnovi bio mirovni sporazum, ali je u funkcionisanju države i stvaranje institucija ostao neke praznine koje se danas zloupotrebljavaju, pa malo tvrdi kad je bio protiv Dejtona, nego vrata se izvornim principima Dejtona, pa ispada da on zna bolje šta su izvorni principi Dejtona nego sama Amerika koja nosi neki vida utrostva na tim. Prema tome, manje mešanje i susjedstva, a veća pomoć i podrška iz Evrope i Amerike, Bosnu ima šanse da učini normalnijom državom. Najveći interes za dobrobit, naglašavam, sva tri naroda istina. I tako će biti jednog dana. Bosna ne može nestati u Evropi, ne sme nestati ni jedna država, jer je to uvod u novu. Bosna i Hercegovina, naravno. Hvala vam što ste izdvojili. Bosna i Hercegovina. Naravno. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili gost Federalne televizije. Hvala vama, bilo mi je drago i pozdrav vašim gledalcima. Prijatno. Poštovani gledalci, hvala za pažnju i doviđenja.